Dobar dan, ja sam trener Mario i počinjemo sa vježbama. Prva vježba za danas, stavljamo isprepleteno ruke iznad glave i radimo pretklon tijela. Radimo 8 puta u dvije serije. Krećemo sa prvom serijom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakon prve vježbe prelazimo na drugu vježbu. Druga vježba nam je podizanje stopala. Krećemo 12 puta u dvije serije. Krećemo s prvom serijom, znači ruke na kukove, raskorači stav i održemo stopala 12 puta, pa krećemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vježbe prelazimo na treću vježbu. Treća vježba je hodanje na petama. Pokušaj što više hodati na petama. Ako ne možemo, možemo uzeti neku pomoć, štap ili drugu osobu. Radimo 5 metara naprijed, 5 metara nazad u dvije serije. Pa krećemo. 5 metara. Znači, napominjem, možemo uz pomoć asistenta, uz pomoć štapa, rupa, rukohvata se pridržavati pomoć u hodanju na petama. I današnja zadnja vježba, radimo ravnotežu na jednoj nozi. Ja ću samo na lijevoj, u prvoj seriji demonstrirati, a vi ćete probati s obe dvije. Isto tako možemo uz pomoć asistenta, stolice, stola, olakšati si i da nam pomogni. Radimo 15 sekundi u seriji. Pa krećemo. Evo ja ću demonstrirati da postane teško. Uhvatiti se zida i pripomoći. Cijelom rukom, jednim prstom, dva, kako će. Eto ga, to je bilo to. Pozdrav ekipa.